Općina Gradac ima jedne od najboljih biciklističkih staza u Dalmaciji i danas idemo napraviti jedan biciklistički džir. Trenutno se nalazimo u Zaostrogu na Mulu i idemo prema Podaci. Uspinjemo se prema Zaostrogu Starom Selu, idemo ispod Vitera i tamo se nalazi Podaca, tako da ćemo istražiti neka zanimljiva mjesta ove staze koja će biti negdje oko 11 km, tako nešto. Eto ga, dosta priče, idemo, amo čao. Ovo je jedan od dva susreta koja ćemo imati s magistralom danas. Ostatak puta će biti makadamskim stazama koje spajaju stara sela općine Gradaca i ostatka Makarske rivijere. Ako dosta vozite bicikl po cesti, ovaj mali retrovizor je sveta stvar. Ovo je prvo mjesto pored kojeg ćemo stati. Crkvica Svetog Roka. Nastavljamo dalje prema starom zaostroškom selu i za nekih 500 metara ćemo imati odvojak na makadamsku cestu koja vodi prema Podaci. Inače, sva stara sela Makarske rivijere spojena su makadamskim cestama, a svako mjesto ima svoje gornje selo, tako da je moguće biciklirati tim dionicama. Recimo tu u općini Gradac možete biciklirati od Gradca, starog sela iznad Gradca, pa skroz do Drvenika. I onda morate se spustiti ipak u Drvenik da bi nastavili dalje u iduće selo, Živogošće Strnje. I tu onda čak možete skroz do Makarske i mjesta iza Makarske. Evo nas na našem odvojku. Desno je za Podacu, a lijevo je za Zaostrog Staro Selo. ...300 metara nakon odvojka dolazimo do jedne pomalo zaboravljene lokacije, a to je most Kremik. I tu ćemo sad opet napraviti kratku pauzu.
Evo ga, to je taj most. Bolje će se vidjeti tamo s onog dijela staze, ali onako fora izgleda. Izgrađen je za vrijeme Napoleona i tu zapravo teče potok koji smo već snimali u jednoj epizodi, tako da možete pogledati tu epizodu. Taj potok se slijeva gore sa ovih Biokovskih klisura za vrijeme najjačih kiša, tako da stvara ovdje na ovim dionicama čak i neke manje slapove, vodopade i tako. Idemo tu ovom stazom pa ćemo se vratiti do bicikla tamo na drugu stranu. Evo, tu je počela ova druga epizoda koju sam spominjao. Išli smo kroz korito potoka, gore nekih otprilike kilometar. A evo kako to izgleda, kako most izgleda iz druge perspektive. To je to. Ovdje imamo neki skok od 4-5 metara i tu je most. Ovo je nama jedno od dražih mjesta u okolici Zaostroga. Tu se vidi Pelješac, Hvar, Zaostrog, to je mul s kojeg smo krenuli. Ovo je Plana, jedno od mjesta koje ćemo iduće posjetiti. Biokovski masiv, tu negdje je Zjatva, jedan od također zaboravljenih fenomena Biokova. Imamo epizodu o njoj, tako da možete pogledati. To je nama jedno od najzanimljivijih mjesta na Biokovu. I ovo iznad nas je Viter. Planina koja izgleda jako moćno, pogotovo ako se vozite iz smjera tamo negdje kad ulazite u Drvenik, pa gledate prema Zaostrogu i Gracu. Ovaj Viter izgleda famozno. To je to, savršenstvo. Tamo u oblacima je Sutvid, jedan od najviših vrhova ovog južnijeg dijela Biokova. Inače uvijek na ovom mjestu popijemo kavu, ali sad nastavljamo prema Podaci i popit ćemo kavu u Gornjoj Podaci.
Imamo još malo uzbrdice i onda imamo cijelo vrijeme spust prema Podaci i plan je da se vraćamo, znači ne vraćamo se istim putem, nego idemo dole uz more. Tako da to vam je dobra opcija ako biciklirate po općini Gradac. Spojeno je gore ova gornja sela makadamske ceste i dole uz more imate šetnicu, odnosno može biti biciklistička staza. Na spomenuti vrh Viter ide se uglavnom iz Podace i treba vam sat i 45 do njega. Onako fora je vrh, ali ovdje stvarno ako ste ljubitelj planinarenja možete di god okrenete. Svako mjesto ima neke svoje staze koje su vezale sva ova mjesta Makarske rivijere i općine Gradac s mjestima iza Biokova, odnosno s Vrgorcem. Ima dosta staza do Kokorića. Iz Ostroga recimo ide staza prema Kokorićima i prolazi pokraj Zjatve. I to je to. Ulazimo u staro selo Podaca kojim dominira ova crkva i sad dolazimo na ovaj trg, glavni trg, odnosno štradu. To je glavno sastajalište i u Podaci, Gornjoj Podaci, i ako se bilo šta događa, događa se to. Fora. I super je okićena. Evo nas u starom selu Podaca. Dugo vremena sve ovo bilo zapušteno, odnosno zaraslo, i nedavno je očito očišćeno i svaka čast ekipe koja se skupila i sve ovo očistila, jer ovo je sad totalno druga priča. Tako da ćemo iz tog razloga popiti ovdje lijepo kavu. Ispod nas je Podaca. Ovo ovdje je Kula. Napravit ćemo posebnu epizodu o cijelom starom selu, tako da danas nećemo ulaziti dublje u tu tematiku, nego ćemo to ostaviti za jednu cijelu epizodu. Ipak dok kava ne bude gotova idemo jedan brzinski krug bez priča po selu, samo par kadrova da steknete dojam kako to izgleda.
Šta hoćeš? Kava s pogledom od $1.000.000, ispod nas je podaca u koju se spuštamo odmah nakon što popijemo. Zalazak je 4 sata su, mislim zima je počela, ima par dana, ali temperature su 15-16 stupnjeva dnevne, tako da zime u Dalmaciji su stvarno gušt. Ako volite snijeg nisu gušt, ali ako volite ovako lijepo vrijeme za skitnje i to, onda su gušt. Sad u ovom trenu vidimo gradac u daljini. I opet kratki prijelaz preko magistrale. I dalje prema moru. Sad vozimo uz glavnu plažu u Podaci. Ovo je izvor na kojem je uvijek dobro napuniti energiju. Ovdje je kamp u Zaostrogu. Evo nas nakon 11 km opet idemo na Mulu. I to je to. Živjeli.